Kada se dijete rodi, njegov prvi posao je razlučiti što sam to ja, a što je ovo sve drugo oko mene. Sljedeći korak je uspostaviti kontakt sa nekim ko će moći mene razumjeti, zadovoljiti moje potrebe. I najčešće to je majka. I ja kao dijete majci kažem A, signal A. Znači, ja sam gladan, ja bih jeo. I evo ti majka, ona je tu, ona je prepoznala što ja tražim i daje mi mlijeko. Nakon 2 sata ja sam ponovno gladan i opet tražim mlijeko. I evo ti majke. I majka mi daje ponovno mlijeko. To za mene jako puno znači. To znači za mene da ja više uopće ne moram razmišljati 3. ili 4. ili 1000. put kad zatražim mlijeko da li ću ga dobiti ili ne. Mene će moja majka uvijek razumjeti, ona je tu, ona je jamstvo moje sigurnosti i moga opstanka. Nakon 10 minuta ja kažem B. Meni su pune pelene. I mama to razumije, ona prepoznaje, ona meni mijenja pelene. I tako vremenom se širi spektar tih signala, ja kažem C, pa D i tako dalje, i tu se razvija jedan skladan odnos koji obilježava jedan spokoj, međusobno povjerenje i međusobno razumijevanje. To je nešto što nam je jako važno, to je nešto što psiholozi nazivaju sigurnim tipom privrženosti, to je nešto što nam je jamstvo duševnog zdravlja, ali danas znademo i tjelesnog zdravlja kroz cijeli život. Nažalost, stvari ne moraju ići ovim tijekom. Može se dogoditi da kad ja drugi put kažem mami A, kad zatražim jest, da majka bude ljuta i kaže pa što sad hoćeš? Nedavno sam te nahranila. Ili meni su pune pelene, a meni majka nudi mlijeko. Znači ne razumije me, ne dobijem ono što tražim. To je nešto što kasnije u životu se može očitovati kao osjećaj da mene niko ne razumije, da mene niko ne voli. To su ljudi koji ne znaju biti ljubazni, to su ljudi koji ne znaju surađivati, to su ljudi koji u nekim stresnim situacijama burno reagiraju, to su ljudi koji su skloni ovisnostima ili ulaze u nekakve patološke odnose sa svojim bračnim partnerom. Stoga je ovaj rani period neobično važan. Tu postavljamo, ja bih rekao, zlatne poluge u temelje našeg duševnog, emocionalnog i tjelesnog zdravlja za cijeli život.